U petak navečer jedna žena je odlučila malo izaći sa prijateljicom. Krenula je iz kafića dosta kasno u noć. Sjela je u auto i skrenula na skoro praznu autocestu. Nakon par minuta je primijetila svjetlo na autu iza nje. Približavao joj se sa malo većom brzinom od one kojom je ona vozila. Kad je auto bio iza nje, bacila je pogled i vidjela da je namjerava preteći. Ali odjednom je naglo okrenuo i vratio se iza nje. Došao je jako blizu njezina auta i počeo palit i gasit duga svjetla. Žena je polako postajala nervozna. Svjetlo je nestalo na trenutak i par sekunda kasnije već je bio par centimetara od njena auta. Uplašena žena se jedva koncentrirala na cestu zbog konstantnog gledanja iza sebe. Napokon, došao je njezin izlaz pa je skrenuo, no auto iza ju je slijedio i nastavio blinkat sa svjetlima. Kroz svaki znak stop i svaki semafor, auto ju je pratio sve dok nije došlo ispred kuće. Mislila je da ju je jedina nada brzo otrčati u kuću i pozvati policiju. Izletjela je iz auta i primijetila da je čovjek iza istrčao van. Čovjek je sav uzdihan viknuo: "Zaključajte vrata i brzo, pozovite policiju." Kad je policija stigla, otkrili su istinu jadnoj ženi. Čovjek u autu iza joj je cijelo vrijeme pokušavao spasiti život. Kad je došao blizu njenom autu i posvijetlio, vidio je ljudsku sjenu sa velikim mesarskim nožom na zadnjem sjedalu. Cijelo vrijeme je svijetlio i približavao se u nadi da će taj čovjek iza nje ostati dolje u strahu da ga netko ne vidi.